Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jednu Zapadnu stranu srijedom. Jesen nam počinje, rujan nam se bliži kraju i dolazi listopad. Možda za neke sasvim običan mjesec listopad, ali za naše goste nikako nije, jer upravo je listopad onaj mjesec koji posebno obilježavamo, kojeg volimo nazivati i ružičasti mjesec. A zašto je on baš ružičast, saznat ćete ako ostanete s nama, a u tome će mi pomoći naravno u mojoj temi i moje gošće, a to su Nataša Vitasović, predsjednica kluba Žena liječenih od karcinoma dojke Gea. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Te također patronažna sestra Suzana Forlani. Dobro prvi večer. Put kod nas, jel tako? Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala. Spomenula sam na početku ružičasti mjesec, pa možda najbolje da krenemo s tim. Zašto to volimo nazivati ružičasti mjesec? Zašto se baš ružičasta boja veže? Je li to nešto lijepo ili ne baš toliko? Pa evo, kako uzmemo. U svakom slučaju, ružičasta boja, ružičasta vrpca simbol je borbe protiv raka dojke i upravo zbog toga, zbog niza aktivnosti koji se u tom mjesecu listopadu odvijaju, nekako je onako spontano nazvam ružičastim mjesecom. To je mjesec kada želimo u biti svim nekako osvijestiti potrebu za borbom protiv raka dojke, a najbolje se borimo protiv raka na način da učimo kako su nam važni preventivni pregledi i kako moramo razviti naviku redovitog odlaženja na preventivne preglede i redovitog samopregleda dojke, jer upravo otkrivanjem bolesti u ranoj fazi možemo smanjiti smrtnost koja je kod ovog tipa raka, inače najzastupljenijeg raka kod žena, prilično visoka. Evo, možda je ovo prilika, kako i sami kažete, treba se educirati, treba govoriti o tome, zato smo večeras i ovdje i nikada nije nekako ne vrijeme za pričati o tome, opet malo posvijestiti, osvijestiti žene da se pregledaju, da se jave ukoliko nađu neku promjenu, pa možda da se malo svrnemo i na sam rak dojke. Koga on zapravo, ako možemo to tako nazvati, najčešće napada, kakav je to zapravo karcinom? Pa evo, rak dojke napada žene svih dobnih skupina, iako možemo reći da je najučestalijih kod žena od 60. godine nadalje, znači u menopauzi. Međutim, ono što nama nekako stoji nad glavom je činjenica da statistički podaci pokazuju da je najveći uzročnik smrti žena u dobi od 40. do 50. godine. Što znači da žene kad mlađe obole od raka dojke najčešće ga otkriju već u znapredovaloj fazi ili je on već invazivni tip ili se radi o invazivnom tipu raka, gdje je nažalost onda izlječenje, prognoza izlječenja puno lošija. Isto tako, ono što vidimo u svakodnevnom radu sa ženama je da se ta dobna granica spušta i da nam se javljaju, odnosno da oboljevaju se mlađe i mlađe žene u 20-ima i u 30-im godinama. Zato je vrlo bitno da naučimo žene da moraju jednostavno steći naviku redovitog odlaženja na preglede. Koje preglede? Evo, žene koje su recimo u 20. i 30. godinama svakako bi trebale svake dvije godine prakticirati ultrazvuk, znači otići na ultrazvuk dojke. A već tamo negdje u 36. godini pa nadalje barem svaku godinu ili svaku drugu godinu napraviti, otići na pregled mamografom, znači na mamografiju. Ono što možemo učiniti vrlo jednostavno u intimi našeg doma je da jednom mjesečno odvojimo doslovce 5 minuta, evo recimo nakon tuširanja, za pregledat svoje dojke. Ako to radimo od najranije dobi, recimo već od dok smo tinejdžeri, ako sad naučimo naše srednjoškolke, znači mlade djevojke da steknu tu naviku, onda će one upoznati svoje tijelo, upoznat će svoje grudi i onda će moći svaku promjenu zamijetiti i vidjeti da se nešto događa. Naravno da svaka promjena nije rak i to je ono što će kasnije i Suzana reći, da jednostavno trebamo razbiti te strahove, trebamo prepoznati promjenu, otići kod liječnika, ali ne mora svaka promjena nužno biti rak. Upravo možda kod tog samo pregleda, to je možda jedinstven način za sam nešto otkriti kod kuće,
kada govorimo o bilo kojem drugom raku ili karcinomu, ne možemo možda puno sami nekako shvatiti dok ne stvarno primijetimo na nama neke tegobe koje već možda onda to je otišlo predaleko. Ovo je stvarno specifičan zapravo rak jer ga možemo na vrijeme otkriti. Ono što se nekako s druge strane opet često javlja, trebalo bi to biti prednost pa bi to žene trebale koristiti, međutim da li je ta strah ili neki osjećaj nelagode, žene to kod nas baš toliko ne rade, jel tako? Pa ja vidim na terenu, pošto radim kao patronažna, pa onda mi žene kažu kod tih preporuka samo pregleda i tako što ih spričava. I uvijek mi kažu da je to nekakav strah i tjeskoba. Pokušamo popričati, pokušamo ih motivirati, naravno da. Ali što to spriječava, evo ne znam ko, morali bi se možda malo dublje ili negdje još sa nekim udružiti pa da se na neki način udružimo snage da ženama, da ih motiviramo da prebrode te strahove, što možda neki psiholog može reći. Ono što ja kažem, samo pregled, to nam je nekako prvi jedan instrument u otkrivanju, tako prevencija jedna, recimo u otkrivanju tumora, i naravno da preporučujemo ranoj dobi, negdje oko 20 gdje je najidealnije, jer si žena uspije prepoznati sve te svoje strukture. I naravno da to mora raditi temeljito i redovito. Ako ona to obavlja temeljito, znači prepoznati, naravno i prijaviti svaku nekakvu promjenu koja nije bila prije. Mm-hmm. Ajde, nazovimo je tako. Onda je, pa ne htjela sam reći, ali da će onda isto tako naučiti i tako razbiti strahove, jer će vidjeti da možda će predmenstrualni ciklus uočiti neku promjenu, možda će se uplašiti, otići će kod liječnika, liječnik će joj objasniti da se ne radi o nikakvoj zločudnoj promjeni, da je to normalno. Znači jednostavno redovito pratići svoje tijelo, polako će se i riješiti tog straha i znati će da u biti je taj strah koči i može na kraju zbilja dovesti u takvu situaciju da, ne daj Bože, se zbilja dođe do bolesti, da se bolest otkrije u kasnoj fazi kada, nažalost, nije izlječiva. Rak dojke je zbilja, pored raka testisa, jedan od cijela raka koji se je jako u visokom postotku izlječiv ukoliko se na vrijeme otkrije. Onda zapravo treba nekako pažnju posvetiti upravo tome ranom otkrivanju, to je svijesti kod žena, pa možda i najbolje da saznamo kako se zapravo vrši taj samopregled, ono što je dobro za sve zainteresirane i za sve možda i prije ove emisije i na vašim stranicama Udruge GEM može se naći točno, lijepo, precizno i detaljno, ali evo i ovo je prilika da saznamo kako se vrši samopregled i kada ga treba raditi. Evo, recimo za te mlade što uvijek potičemo, bilo bi dobro da to počnu u ranoj dobi, negdje oko 20. Naravno, uvijek može početi, ko god nije počeo prije, može uvijek. Zapravo trebalo bi svakako napomenuti prvo ih 10 dana od ciklusa, znači neka to bude i 2-3 dana nakon menstruacije, ali od prvih 10 dana, jer je dojka najpodatnija u to doba. Žene koje ne menstruiraju, koje nemaju više svoje cikluse, to može biti jedan dan u mjesecu bilo kada, pa je to isto povoljno. Ono što žena tom prilikom može primijetiti je da kada se opipa, znači ona mora osmatrati i popipati. Vidjet će formu, ako se mijenja nešto u formi dojke njenoj. Ne smije napipati nekakav čvorić, dojka ne smije imati neku upalu, znači neko crvenilo, uvučenu bradavicu, može to biti promjena kože. Tako, to su te neka bolnost, naravno, promjene u veličini u nekom smislu. To bi trebalo prijaviti liječniku. Svakako treba popipati i dijelove ispod pazuha i iznad ključne kosti. Ono što nekako prije ste isto rekli tu riječ, to mi je nekako posebno zanimljivo, temeljito. Nije samo stvar zapravo onako, u minutu, dvije, sve stoji na svom mjestu, nego da pače da bi uopće našli tu kvržicu, ne mora uvijek biti. Ako je velika kvržica, zapravo možda će biti i na oko vidljiva možda ili će se jako lako osjetiti, ali ako je neka manja, što je poželjnije ako je već nađemo, onda je moramo i naći, jel tako? Treba da to prstima temeljito na stranicama će gledatelji naći jedan video gdje je demonstrirano uživo
kako se to može raditi, ali ja uvijek kažem lijepo, imamo mi, sada ćemo imati ovaj mjesec demonstracije na utrkama na raznim punktovima gdje ćemo biti silikonske modeline gdje ćemo ženama, pozivamo ljude da dođu, da vide žene koje već nisu i bile, kako će to napraviti, na tom modelinu ćemo im i pokazati, mislim sad nezgodno da je imamo video za to, ali evo ja ću se priključiti, svakako pozvati žene, jer ipak je drugčije kad možda sestra, patronažna sestra radi to uz vas, kad stvarno opipate koje su to promjene. Da. Ja sam se iznenadila da su to možda i drugačija kože i to crvenilo, znači nije ni samo kvržica kako bolnost, možda mnogi neka, bolnost ne bi smjela biti prisutna. Tako. Ali zapravo temeljito to, voljela bih, evo, neka nam se ljudi odazovu, mi ćemo im pokazati kako i najbolje zapravo tako u životu. Što ako napipamo nešto? Je li to nešto što treba pratiti onda? Da li trebamo napipati, ne znam, tri puta u tri različita mjeseca pa tek onda reagirati ili odmah čim nešto primijetimo zapravo? Ne, znači ako se nešto žena napipa da je to odmah najcrnije scenarij, ali svakako bi trebalo prijaviti liječniku da se žena osigura. Da li će je poslati na ultrazvuk, da li će na mamografiju, da li će pratiti i preporučiti tek sljedeći mjesec i tako to će pratiti pa vidite. Ali uvijek preporučimo liječniku opće medicine ili ginekologu. Mm-hmm. Možda je također bitno naglasiti ovo, kao što smo prije rekli, strah i tjeskoba, tako vjerojatno je neki prvi osjećaj kad se nešto možda i pronađe, panika. Ne znam koje su reakcije zapravo vaših žena u geji, kako su one možda reagirale kad su nešto našli, koliko je tu važno zapravo možda se smiriti, obratiti, jer ovo što smo rekli, nije svaka promjena nužna zlo. Pa nažalost žene reagiraju instinktivno i neminovno se stvori osjećaj panike, međutim nema mjesta panici, treba jednostavno otići kod svoje liječnice ili liječnika, oni će naravno odrediti pretrage, pretragama će se vrlo brzo otkriti o čemu se radi, znači da li će to biti ultrazvuk, da li mamografija, da li ako izbilja neka kvržica može doći da se napravi biopsija, ali evo jednostavno. Nema mjesta panici, sve će se vrlo brzo otkriti o čemu se radi. Kažem, nije svaka promjena zločudna i to je ono što želimo mi ovdje poručiti. Tako da, evo, nekako osnažiti žene, ali važno je da se jave odmah. Znate, nije to ono, sad ću ja, ma možda nije ništa, pa ću pogledat za 10 dana, pa ću pogledat za mjesec dana, pa možda ću sama pomisliti da je možda mi povezano sa ciklusom. Ne, treba otići liječniku i liječnik će znati, prepoznati o čemu se radi. Bolje se javiti pa da nije ništa, nego da kasno upravo reagiramo. Tako. Kada pričamo, samo pregled je nekako važan, možda i najvažniji, da smo redovite, da smo temeljite, ali sigurno još jako puno faktora na koje možemo utjecati. Pretpostavljam da na neke poput genetike ne možemo utjecati, ali na neke stvari ipak možemo. Koje su to? Stil života. Stil života, naravno, uvijek govorimo da ipak pušit se ne bi smjelo. Alkohol nije baš dobro. Pretjerano izlaganje suncu, to su nekakve, bavit se tjelesnom aktivnošću, prehrana. Ima puno elemenata u svemu tome. Možda bi trebalo možda jednu emisiju posebno napraviti da ljudi i razumiju zašto. Jer nije pravilna prehrana, ljudi preolako se to razumiju. Ali kad kažemo, mislim da bi se moralo voditi računa posebno isto o toj tjelesnoj aktivnosti. To su stres. Što je stres? Što je teško izbiti danas. Što je stres? Ja kažem, jedna briga, opterećenje i nešto nekako, da li je to u obitelji, obiteljski nekakvi odnosi, da li je to negdje na poslu, poslovni odnosi. To nas je sve jako, jako ta težina, taj stres, nazovimo, može voditi u neku bolest. Ja kažem, u našoj geji postoji stručni suradnici koji mogu ljudima u takvim momentima pomoći da se malo snađu, da ih osnaže i da se možda prevencija, svakako nekome se potužiti i reći, tražiti svakako pomoć. Evo, izgleda banalno kad kažeš stres, ali stres je jako opširan, jedno promišljanje o sebi i zapravo što promijeniti.
Ono što je zanimljivo, često ljudi, bez obzira na taj karcinom, općenito bilo koje bolesti, možda reagiraju prekasno. Tek kad se nešto dogodi, kad se promijeni, počnu osvještavati to. Zanimljivo je da mi, recimo, u Puli imamo priliku, stvarno imamo tu geju koju možemo posjetiti, jer su vrata uvijek, pretpostavljam, je otvorena. Tako. Koju možemo saznati puno, recimo, gdje sam ja saznala o prirodnoj kozmetici. Znači, neke stvari koje bi možda mogli promijeniti na vrijeme, a ne čekati da se nešto dogodi. Kao što kažu i vaše majice, sad je ura, je li tako? Upravo tako, sad je ura, jer, znate, dok smo zdravi, ne razmišljamo o nekim stvarima. Kad smo bolesni, onda uvijek nađemo vremena za zdravlje. A dok smo zdravi, onda, nažalost, to vrijeme ne odvojimo, a u biti zbilja moramo se nekako posvetiti zdravom životu. Nisu to samo floskule, ali zbilja i naša prehrana, sve ono što se nalazi na policama naših trgovina, često zna biti puno aditiva, konzervansa, sve to nešto što definitivno šteti našem zdravlju i upravo može biti jedan od uzročnika bolesti. Stres, da ne govorimo. Zbilja, trebamo jako puno voditi računa o tom našem mentalnom zdravlju, o toj nekoj stabilnosti, kako bismo i na taj način prevenirali bolest i ne libiti se zatražiti pomoć. Evo, mi u Geji zbilja imamo, ponosni smo da smo uspjeli nekako da uspijevamo održavati i savjetovalište psihoterapeuta. Imamo našu Vesnu Tile koja je, kao što ste spomenuli, proizvodi prirodnu kozmetiku, ali isto tako i razne druge prirodne kremice, što je jako bitno što mi unosimo kroz našu kožu u naše tijelo. Naravno, ono što uvijek isto tako kažemo, na tržištu je svakakvih čudotvornih lijekova, čudotvornih preparata koji nam pomažu u podizanju imuniteta, a u biti bez stručne pomoći nekoga da nam objasni, pojasni kako neki preparat djeluje, jednostavno ne bismo to trebali koristiti. Zato mislim da je isto tako vrijednost da imamo i farmaceuta u našoj Geji, gdje je zbilja članovi, neću reći žene, zato što mi imamo već tri muška člana. Evo, zbilja, ono, nekako imam osjećaj da i svi ovakve emisije i ono što radimo nekako je osnažilo ljude da potraže pomoć, tako da i ovom prilikom svakako pozivamo ljude, da li one koji su oboljeli, koji su liječeni, pa možda i zdrave žene koje su, eto, došle su u nekoj situaciji da jednostavno trebaju pomoć jer su prepoznale, vidjele neku promjenu ili nešto, pa ih zanima nešto čisto informativno, uvijek se mogu javiti, a naravno da se zdrave žene mogu javiti i volontirati kod nas i pomoći nam u svemu ovom što mi radimo, jer nekako kad usporedimo smrtnost koja je kod nas od raka i koja je u razvijenim zemljama gdje je puno niža, a lijekovi su dostupni kod nas isto tako kao i vani, mislim da je upravo stvar u toj osviještenosti žena o prevenciji, ne samo žena, nego i muškaraca, o potrebi samopregleda, jer to nam može doslovce spasiti život. Upravo zato i imamo taj ružičasti mjesec, ajmo to tako reći. I zapravo bi bilo krivo reći da tada imate aktivnosti, jer imate aktivnosti tijekom cijele godine, ali tu ste možda nekako onako više izađete na ulice, otvoreni ste za javnost i to je zapravo mjesec kada mogu neki po prvi puta nešto naučiti i saznati, tako da je možda vrijeme i da najavimo kako ćemo to obilježiti ovaj mjesec, gdje zapravo građani i građanke mogu doći, saznati sve, opipati tu dojku, što smo rekli, potražiti neki savjet, doznati više o kozmetici prirodnoj i slično. Ovako, ono što je važno reći da su vrata G otvorena svaki dan i to je dobro, Katja, da ste rekli i napomenuli prije. A što se tiče samog ružičastog mjeseca, evo, planirali smo raznolike aktivnosti kako bismo se što više približili našim građanima. Započinjemo 1. listopada jednim predavanjem. Jako smo sretni da ćemo u našem gradu moći ugostiti docenticu, doktoricu, profesoricu Ingrid Belac-Lovasić. Ona je inače
inače predstojnica klinike za onkologiju i radiologiju KBC-a Rijeka, znači šefica riječke onkologije. Ona odnedavno je isto tako na raspolaganju našim članovima u savjetovalištu onkologa, što je isto tako velika vrijednost za našu udrugu. Ona će nam nešto više, u stvari imati će predavanje na temu rak dojke, možemo li ga spriječiti i kako ga liječiti. Upravo ono što smo prije govorili, gdje imamo te neke, da li postoje ti neki faktori na koje možemo djelovati, a naravno postoje i oni genetski na koje ne možemo nikako ih promijeniti jer smo tako rođeni. Nakon toga 5. listopada krećemo sa još jednim zanimljivim predavanjem, a to je kontrolom težine do zdravlja. To predavanje će održati naša Ana Grbas, naša farmaceutkinja koja i radi u GEI, odnosno volontira u GEI. To je ono što je jako važno i što je Suzana rekla, težina je jedan od čimbenika koji nam ne idu u prilog kada govorimo o prevenciji raka dojke. Nakon toga u četvrtak 7. listopada obilježavamo nacionalni dan borbe protiv raka dojke na našoj gradskoj tržnici, u kontaktu s građanima kad ćemo dijeliti edukativne materijale, kad će biti radionica samopregleda dojke, gdje će zaista naše patronažne sestre pokazivati na koji način samopregledati dojku. Najavit ćemo tada i onu najvažniju aktivnost, a to je humanitarna utrka koja će se ove godine održati u nedjelju 10.10. u 11 sati. Nećemo biti u centru grada, ove godine selimo se na Pulski Lungomare. Puno više je mjesta, pa ćemo tako i lakše ispoštovati epidemiološke mjere. A evo, pozivamo sve naše građane, evo, s obitelji mogu doći, prošetati, ne treba trčati, mogu za nas možemo šetati. Tako je, evo, da nam se pridruže u ovim našim prekrasnim majicama koje donosimo danas ja i Suzana. Ove godišnje geslo humanitarne utrke pregledom do osmijeha je neću ben, znači onaj lanski, sad je ura. Tako da nam je taj sat, odnosno ura, provlačit će nam se kroz cijeli mjesec, zato što ćemo raditi i posebne rukotvorine, satove, koje ćemo kasnije od 16. listopada prezentirati putem Facebook mreže, odnosno humanitarne aukcije, sad je ura. A osim toga, i ove godine ćemo spremiti, odnosno u pripremi je GEIN kalendar. Naša Adriana Rodolović-Rajko, naša volonterka, i ove godine priprema fotografije i poruke, znači da nas kroz svaki mjesec sljedeće godine onako upućuju na to što nam je važno. Evo, neću otkriti koja će biti tema, u svakom slučaju će se vrtiti oko toga, sad je ura, a evo, Adriana će smisliti i poruke. Moram priznati da mi je onaj prošli bio jako, jako lijep, tako da jedva čekam novi. Ja isto. Evo, i ono što smo jako sretni ove godine, evo, srednja škola Vladimir Gortan, moram pročitati da ne bi slučajno krivo nešto rekla iz Buja, javili su nam se i iskazali su želju da za učenice svih razreda i za nastavno i tehničko osoblje organiziramo radionicu u samopregledu dojke, što je izvrsno. To je upravo ono što želimo, ono, naučiti već mlade djevojke da steknu tu naviku samopregleda dojke. Evo, mislim da su aktivnosti raznolike, da su zanimljive, nadam se odazivu, ali prije svega nadam se da ćemo dobiti suglasnost i da će epidemiološka situacija biti dobra i povoljna da možemo sve ove aktivnosti provesti. Jer ono što želim naglasiti, ove aktivnosti, osim što su usmjerene znači podizanju svijesti kod javnosti o raku dojke, prikupljamo sredstva za sve ove programe podrške koje mi provodimo u GEI. O programima možete više saznati na našoj web stranici, znači savjetovalište onkologa, psihoterapeuta, nutricionista, farmaceuta, evo, limfna drenaža, joga, kreativne radionice, fit grupa, ovdje nam je voditeljica fit grupe.
Tako da evo, jako puno imamo programa i imamo jako puno članova, iz mjeseca u mjesec nam se članstvo povećava, što znači da smo prepoznati u ovoj našoj maloj zajednici. Tako da evo, pozivamo sve one koji imaju potrebno da nam se pridruže i da se odazovu našim akcijama. Tako je, jako lijepo vidjeti, i protekli godina je bilo što i na Facebooku preko aukcije, tako i na utrci, na ovom glavnom događaju stvarno jako puno ljudi. Nadam se da će ove godine biti evo i još više, pogotovo jer lani nije bilo, pa da se zapravo svi oni koji žele nešto saznati informiraju, pitaju, i ono što je možda i najljepše, pokucaju na vrata gej ili ne moraju ni kucati, što kažem, uvijek su otvorena i dođu, jer vjerujem da će i vas nekako obuzeti ta lijepa energija, jer ste kao jedna lijepa mala ružičasta obitelj. Hvala vam puno na gostovanju, nažalost vrijeme nam je već brzo iscurilo, ali vidit ćemo se mi na terenu i još ćemo dosta govoriti o mjesecu koji nam slijedi. Hvala puno. Hvala vama. Dragi gledatelji, hvala i vama. Svakako, kako ne stane sve u jednu emisiju, slobodno posjetite stranice G, doznajte više i vidimo se na utrci. Nakon kratkih reklama, tu smo s novom temom.